Mitropolit Hrizostom je poručio da u ovom trenutku duhovne radosti treba započeti nešto novo, a to je stvoriti mir i dobru volju među ljudima. Samo mir i dobra volja među ljudima, a primarno među našim narodima, promijenit će trenutačno ne baš lijepu sliku naše teške i mučne situacije. Nadamo se da ovdje prisutni predstavnici Rimokatoličke crkve, Islamske zajednice i Jevrejske zajednice dijele sa nama ovo mišljenje. Pozivamo sve odgovorne u ovoj zemlji da zajedno radimo na promjeni situacije u ovoj zemlji u njenim entitetima i u Brčkom distriktu. Mitropolit Hrizostom apelovao je da se prošlost ostavi istoriji i da se ljudi okrenu sadašnjosti i budućnosti. Krajnje je vrijeme da se suočimo sa našom objektivnom stvarnošću, kako društvenom, tako isto i sa duhovnom, a posebno sa demografskom, a u kontekstu teške ekonomske situacije u ovoj zemlji. Sve su one posljedice nezdravih i neadekvatnih odnosa vlasti prema svojim građanima i narodima. Bićemo veoma razočarani i obeshrabreni ako ove riječi ne dobiju konkretnu reakciju i odjek od društveno odgovornih struktura, rekao je mitropolit Hrizostom na božićno-novogodišnjem prijemu u Palati Mitropolije u Sarajevu, kojem su prisustvovali predstavnici vlasti Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, lokalnih zajednica iz Srpske, drugih vjerskih zajednica, diplomatskog kora i javni radnici iz oblasti kulture.